Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Ivana Cvjetković, a vi gledate još jedno izdanje naših prič. Večerašnju priču ispričat će jedna žena koja to, pa recimo i inače, radi kroz kratke priče na svom Instagramu, odnosno kroz kratke savjete za ljude koji dolaze u Njemačku. Njim profil se zove Life in Germany, a ona je Spomenka. Spomenka, dobro večer. Dobro večer, Ivana. <laughs> a... Jesam dobro rekla, uh, tako se zove stranica. Tako je, Our Life in Germany. Da. Govorimo o životu u Njemačkoj. Pa kakav je taj život u Njemačkoj? Možemo li ga nekako najkraće opisati za one koji ne žive od? Uh, život u Njemačkoj posljednjih par mjeseci. Uh, si <laughs> to mora da... <laughs> Kad kažu što kažu, hladno, ali standard. Šalim se. Ovaj, život u Njemačkoj je uh, porodično onako vrlo lep. A, poprilično vremenski a, zahtjevan, zahtjevan u smislu i vremena i jezika koje treba da naručite i birokratije i drugačije kulture i ljudi koji su potpuno a, drugačiji od onoga što smo mi navikli na Balkanu e, i u tom smislu je onako vrlo zahtjevan ali je ovako kad se naviknete na svu brzinu i na papire i na sve onako poprilično a, opušten posvećen porodici lijep vi dolazite iz Srbije, na što se vama bilo najteže naviknuti? sam se spomenuli i klimu, ja sam spominjala tako i <laughs> da klimu, ovoga birokratije, što, što je ono što je možda najteže? Bilo. Uh, pa iskreno Karni. je taj između Srbije i Njemačke. Um, vi dolazite u jedan potpuno uh, drugačiji sistem, znači apsolutno sve funkcioniše drugačije nego u Srbiji i uh, posebno što smo mi kad smo došli u Njemačku, mi smo za tri mjeseca saznali da idemo u Nemačku i preselili se. Ja sam imala tada dvogodišnjakinju, bila sam trudna sa drugim detetom i apsolutno ni reč Nemačkog nisam znala. Što ovdje kad dođete nije neka najbolja ideja, baš da ne znam ništa. To se sad malo godinama promenilo da se malo više govori engleski i da su ljudi malo opušteni u tom smislu, ali ja sam zaista u početku naletala onako na jedan Um, zid i otpor i gde god se pojavim, ja se izvinim što ja ne govorim nemački, da govorim engleski, oni kažu vratite se kad naučite nemački. Zašto ne govorite njemački? Ja kažem zato što imam malu decu, zato što nemam vremena, zato što treba da krenu u vrtić, treba mi papir za vrtić, ne može, dovedite nekoga kako govori nemački. Tako da je to onako u početku ovaj, bilo poprilično teško i mislim da je to uh, jedna onako najveća ra razlika između naših naroda dole i ovde Nemačke da prosto ne, oni kažu to je neka hladnoća, oni su prosto takvi. Um, redko će vas dočekati neko sa osmehom da stvarno želi nešto da vam pomogne, um, redko će se nešto završiti da baš onako nije po pravilima um, i mislim da je to nešto na što se zaista mi uh, kao Balkanci teško navikavamo. I nije to tako nešto što da ja nisam navikla tada, ja se na to nisam navikla poslednjih sedam godina. Kao mislila sam ja da će to vremenom da legne, da će ja da se naviknem na sve to, da ću ući u taj sistem, ali prosto to, mislim da je to nešto što vas ste ovdje i da prosto na to ne možete, to ne možete se uklopiti, na to ne možete se naviknete, tako da. Da to. topli narod, ali recimo nekako malo van red, E, baš to, <laughs> baš to. Jeste, ja mislim da su oni povremeno ovaj, šokirani nama, povremeno smo šokirani mi njima. Ja se sjećam kad sam prvi put a, naletela na ona polja jagoda, znaš, kad ti možeš sam da ubereš i da platiš, ostaviš sam pare i odeš. <laughs> ja kažem, pa ja mislim da ovoga u Srbiji ne bi bilo sad noć, zbada da. <laughs> ovaj, tako da, a, oni su opet u pozonu, ali zašto bi to neko uradio? A, tako da ovaj, i prosto i za to i za neke druge stvari kad se prijavljujete za vrtiće ovdje ovaj zna ovoga u Srbiji ovaj onoga rešit ćemo to ovako onako prosto ovdje. ne možete da znate neko kada on neko reši nešto. Ako to nije po propisu i ako to nije baš tako po pravilu nema ništa od toga. Da, to je važno reći za one koji dolaze možda sa malo drugačijim očekivanjima. Jest. Da će se yes. završiti. A neće se završiti. A neće se završiti, jeste. Yes. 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 Ja mislim da ovaj... Uh, baš smo mi skoro bili prijatelji koji smo, ja sam im pokazivala kako razvrstavamo ovaj, djubre, i oni su bili samo kao koliko se ti je ubrzo naučila, ja kažem, ali to je nešto, sistem te brzo uvede u red. Ili uđeš u red i živiš tako ili se, ono, apsolutno nikad ne navikneš i onda ljudi, mislim da je to onaj najveći razlog koji vas vuče da se vratite dole, da, neki su ljudi jednostavno i teže, teže prilagode. Da. Tako je. Da, da, vi spomenka, ovaj, ne govorim prezmer, mi je ono težno izgovori. Vi ćete mi pomoći. <laughs> da. da ne bude da vas nisam predstavila. Olga, uh, vi spomenka ste, Olga, vi imate dakle tu stranicu, uh, imate te neke kratke savjete. Uh, kako ste došli na tu ideju? Jer ste vjerojatno da pomognete ljudima, jer yes. prolazi ono što ste vi. <laughs> Tako je. Ovaj, prije jedno 3-4 godine, ja sad ne znam ni koliko godina već postoji stranica, se desilo da su me dve drugarice u jako kratkom periodu pitale za neke svoje prijatelje, e, da li bi se čula sa njima, dolaze u Nemačku, imaju pitanja oko vrtića, oko škole, oko dece, porođaja i tako dalje. I onda sam ja je tako jednom idući prema dečijem vrtiću razmišljala, pa mislim, što ja ne bi to otvorila recimo na Instagramu i pričala o tome gdje ljudi mogu da odgodu decu, šta je dobro, Um, gde gdje mogu nešto da pojedu i tako dalje. Uh, I onda sam svoj privatni profil u stvari samo prebacila na Our Life in Germany i skoro me jedan umak pitao baš kao ali što na engleskom? Kad ti mislim govoriš i pričaš i snimaš samo na našem i u stvari ja sam tad jel, ja imala ambiciju da to bude i na engleskom i sve to, ali onda umeđu vremenu i u manjku vremena i volje ponekad je ostalo samo da bude na našem i da budem posvećena našim ljudima ovaj, koji dolaze od OZO. I to je u stvari svoj Ostaj, to, Tako to je. Tako je. I onda je ustvari najveći zamah to dobilo u koroni. Kada su u sred korone došli uh, moji roditelji, završili smo neke papire i oni su došli i to je u tom trenutku bio takav onako wow, kao kako su došli. Ja sam podelila te papire, onda su ljudi delili međusobno, onda sam ja pričala u stvari kakva je situacija u Nemačkoj, kako mogu da uđu, kad više mogu, kad više ne mogu da uđu avionom, kolima, kom šta gde je traži i onda je posle, ne znam, ljudi se krenuli da pitaju onako ozbiljna pitanja i oko školstva i oko vrtića i sve to i onda je to meni davalo ideje u stvari za dalje. Tako da, iskreno u početku nije bila ideja da to ovoliko ode daleko, ali... Eh. Publika vas u stvari navodi... Yes. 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 ja sam si zabilježila ovaj uh, kod vaših tipova, pa hajde da, da, da pređemo <laughs> ovoga. Najvažniji, dakle, savjeti ajmo za početak možda broj jedan učenje njemačkog jezika o, dakle. Što biste savjetovali što savjetujete ovaj. uh, ja mislim da je svi koji dođemo da je to zaista onako prva stvar da naučite njemački da Uh, ja nisam imala vremena, da kažem, u tom periodu pre nego što sam došla i onda sam počela. Ja, prostite, jer vi dođete i onda ili ste zaposleni odmah ili imate djecu, pa ste tako zaposleni je. Tako i onda nije to što da imate svoje vrijeme svijet da Tako sve. je, ali ima ljudi koji recimo predaju papire za vizu i nažalost sad čekaju i po godinu i po dve na termin i prosto se na to spremaju. Um, I posebno se to sad recimo dešava kad ljudi dolaze, odrasli ljudi sa djecom i kao jao kako će moje dete u školu, a ne zna jezike. Kažem, ali zašto vi idete na časove, a njima niste obezbedili da idu i oni na neke časove? Znači posebno ako su već u osnovnoj školi, uvedite im jedan čas uh, u Nemačko, nedeljno i bit će im lakše kad dođu prosto da uh, znaju da kažu da su gladni, da su žedni, da izađu napolje. Neće kao onako pasti s neba uh, da apsolutno ne razumeju ništa, i zaista je, mm, u Nemačkoj je važno naučiti Nemački, važno je da znate Nemački, zato što onog trenutka kada krenete sa nekim da razgovarate na Nemačkom, apsolutno se menja i ton priče, i toplota, i sve nego kad krenete recimo da pričate na engleskom. Čak i kad kažete samo, ja se stvarno izvinjam što moj Nemački nije dobar, znači preće da pričaju sa vama na vašem nesrećnom Nemačkom, nego što će da pričaju na svom, na engleskom ili bilo kom drugom jeziku. Mislim što je do neke lođe. Da. Mada evo, kad smo bili u, kod, kod drugarice u Amsterdamu, tamo svi su pričaju engleski, nije problem i tako dalje, ali... Da, vode je. E, ajde, recimo, urbanije srede izde, da, vrlo turistički posjećaj, pa možda i zato. Pa eto ne znam, možda je samo i razlika u narodu. Koje su, koji su ovaj, nekakve osnovne svjernice? Vidjela sam ne da preporučujete gledanje TV-a. Tako je, ovaj... Tako um... Mislim, to sad već kada prođete neke uh, časove, naravno, neku školu, ja mislim da je najbolja stvar, uh, ono što možete sebi da uradite jeste da idete na te tečajeve uh, koji su recimo 3 mjeseca, 6 mjeseci, apsolutno svaki dan gdje vi morate po 3, 4, pet sati dnevno da pričate sa nekim na nemačkom i da koristite apsolutno uh, svaku priliku da govorite taj nemački, bez obzira... Uh, da li grešite, da li ne grešite, da slušate muziku, da čitate novine, da slušate e, na televiziji, e, jer mislim da je u Nemačkom najveći problem taj što ako ga ne govorite svaki dan. Ja ga recimo ne, ne govorim svaki dan, ne koristim ga za posao, um, pričam naravno sa učiteljicama u vrtiću ili sa doktorom ili po prodavnicama, ali ne govorim ga svaki dan. Ja zaista nisam zadovoljna svojim uvolom e, Nemačkog i mislim da mora da se održava neki nivo na dnevnom nivou, da bi vi govorili jezik dobro. Tako da to je u principu uvek savjet, znači naučite učite jezik. I učite da, da imaju tu mogućnost i yes. koji znaju da će doći, koji ne dođu tamo yes. yes. preko noći, yes. ologa, onda da urade dobro pripremu i da... Yes. Tra... Yes. Mislim, evo ja danas, čerka ima test iz Nemačkog i ja sam već sad u toj gramatici kao pa dobro. Kao sad ću da vidim šta mogu da ti Is to stvar ljudi koji imaju djecu da zajedno mm -hmm. uče stvari. Pa jeste. Da. Jeste, s neke strane jeste zato što ovaj, zaista oni od prvog razreda uče onako osnove i ja uz nju tako malo učim i sad učim apsolutno kako se kažu imenice i pridevi i glagoli i sve onako. Ovaj, ali mislim moja čerka govori nemački od svoje treće godine i govori ga jednako kao srpski i njen nemački, a <laughs> sad već toliko bolje on vlog da nakon on redovno očima na mene. Ostavi vremena program u Srbiji, ove kod 20 godina. Yeah. I vi, po Bog, Boga, mi 20 posto. Pa da, dva i objašnjamo. Jeste, jeste, Oni su stvarno ovdje prasli i onda su... Nemoj. Ali dobro, koristim ja njih. Da mi prevedu nešto. Ako kad zapnem ja negdje. Pa vjerujem. Pričaj. Sjajno. Uh, drugi savjet uh, bi bio u vezi stana. Prepotim, pitanje možda koje najčešće jest. Jeste, jeste, zato što ljudi onako dođu poprilično u nekom beznadežnom stanju da nikad neće pronaći stan i ja sam imala ovaj, baš dva videa na tu temu um, da smo svi mi ipak dokaz da smo se svi negdje smestili da to posebno u onako traje. Da, na koncu nismo pod mostom. Tako je. Da. Ako je, pripravljala da će i ovi koji Jeste, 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 ali ovaj savjet je uvek, ja kažem, da se oglase apsolutno svuda. Znači, evo, recimo, mi smo sada kada smo selili iz stana u kuću, napravili smo profil na to Mimo Scout premiju i ja sam stavila, znači, apsolutno celu našu priču i zašto želimo da se preselimo i zašto nam treba veći prostor i da želimo da ostanemo na jugu Minhena zato što sam deca u toj školi i zato što smo mi zadovoljni tim delom Minhena I stavila sam i našu sliku i sve i žena Evo, koja nas je zvala na kraju za kuću i rekla, ja sam vidjela tu vašu priču i meni je to bilo to. Ona više nikoga dalje nije zvala. Znači, prosto, i kada ih pozovu na sastanke za, znaju da će se pojaviti još onda sto ljudi pored njih, da ih to ne prepadne, ali da budu spremni u smislu da imaju spremne tri posljednje plate, tu pozitivnu šufu koja se sada može lako skinuti sa interneta, eventualno neku preporuku od poslodavca, znači na da se radimo, na su, naravno, tako je, ovaj, ali prosto da dođu e, spremni i kada se završi taj sastanak, ja kažem, uvijek nije loše poslati tome ko vas je zvao na taj sastanak, onako jednu poruku kao, e, super, bilo mi smo zaista zadovoljni stanom, čisto da imate u vidu i tako dalje, prosto da, nek, da ljudima ostavite e, nekakav utisak. Sa druge strane, tu su sve naše grupe na Facebooku. Vrlo mi je zanimljivo ovo, taj emotivni moment u kojem, kojem se oni povežu s vašom pričom pa vide vašu djecu. Jeste, jeste. Jako je zanimljivo, nismo ovo Jeste, jeste ovaj, meni je čak žena koja je, e, naša kuća nije bila uopšte na internetu, žena nas se je zvala jer je vidjela da smo se na neku drugu kuću, ovaj, ona ima svoju agenciju i čak mi je, mislim, tražila, ja kažem, meni je to malo... Bilo u tom trenutku, trenutku onako spooky, ali e, tražila nam je da joj pošaljem još četiri pet slika porodice. I ovaj mada ta žena koja je vlasnik kuće, onako starija jedna žena i je prosto je želela da zna tko e, je dolazi u kuću i ovaj i kažu i ljudi koji jesu stanodavci da im je stvarno važno da znaju kojim im dolazi u stan većini. Naravno ako stan nije pravljen isključivo za prosto i za iznajmljivanje. Ovaj i važno je da se kažete i teti u vrtiću i ljudima na poslu i da se raspitate u svom HR-u da li će da vam pomognu da pronađete stan i da pišete po tim Facebook grupama, da ne obrećate pažnju na većinu komentara koje će se pojaviti ispod toga, da ih, to ja kažem, ljude da ih to ne dotiče, prosto da stave i, i to je to. Nekad se nađe i u novinama stan, nekad se nađe i na lezeri. E, osim traženja stana, traženje post. Znači, ovoga, također se traži po grupama, također se ne ulazi na koje kakve komentare, uh, koji su i vaši savjeti ovoga. Pa što se tiče posla, iskreno, ovaj, ja već sad nekako, masu ljudi koji poznajem da su došli, su već došli na uh, neki posao. Međutim, evo, kao što... je oni potpuno... preko viza dolaze također, već moraju možda ima uovoreno. E, tako, dolaze, je, tako, tako, je tako, tako je, tako je. A oni koji ne, Uh, oni koji ne da evo sad imamo bukvalno epidemiju odlaska ljudi sa iz Srbije ja misle sa celog Balkana ovaj u Nemačku, posebno po tom sistemu eh, zapadnog Balkana gdje ljudi se prijavljaju za tu da kažem putriu i za vizu i onda kada dobiju vizu oni onda ovaj traže posao uh, ono što uvijek preporuka je naravno da imate uh, prevedenu svoju diplomu na njemački naravno, preporuku eventualno isto tako na nemačkom u nekog bivšeg poslodavca. Zatim, naravno, spremljen CV na nemačkom, ima tih nekoliko sajtova, recimo Stepstone, uvek možete potražiti također na LinkedInu, na Xingu, te poslove i da imate znači, dobro pripremljen CV koji ćete poslati. Također, ako dolaze ljudi po tom principu Zapadnog Balkana, zaista imaju po tim Facebook grupama, često ljudi dele, uglavnom ljudi nađu posao, recimo za početak, ne znam, Amazonu, u DHL-u, u McDonald'su, prosto da dođu, a zatim im ovaj, zatim dalje opet kad Napravo, dođu, onda već ja tako promene posao i tako dalje. Kada govorimo o ženama koje planiraju trudnoću ili su trudne ili su evo, se porodile i tako um, dalje, a posebno za one koje tek dolaze, kakvi su tu savjeti? Uh, pretpostavljaju da mogu iskoristiti nekakve, nekakve financijske benefite i tako dalje. dječji doplatak sigurno. Ajde, ajmo ne. malo objasniti. Uh, opet, naravno, tu su ogromne razlike i u sistemu i tamo i ovdje. I super je za žene da znaju, da mogu da se prijave, to su centri baš za trudnice ima ih svaki grad I ja opet sad znam da je to www.tmhs.de je website gde ja skidam informacije znači postoje centri gdje oni vama apsolutno mogu da kažu šta vam je sve besplatno, znači vi tu imate ne znam, besplatnu jogu za trudnice besplatnu prenatalu primjenu pa pripremu, pa zatim kad se porodite opet imate neke besplatne vežbe za karlično dno i tako dalje Uh, ima masa tih, uh, da kažem, bonova i popusta za bebe, dobijete čitave pakete i tako dalje. Evo, re, prekinut ću vas kratko, porodini se može izabrati od godine do tri, što je recimo, da, je, recimo e, za ljude koji su koji žive dolje, ovoga, recimo za moje prijatelje mm -hmm. bio šok veliki, šok zato što se žene nakon godinu dana moraju odmah vratiti posao, je. ovoga, i tad se pitaju da li će imati posao i dalje, ovoga, e, tako da je to recimo možda jako korisna informacija da postoji ta mogućnost i yes, da je yes. svakako plaćen određeni tako postak je. E, tako je, znači 100% vam je plaćeno nekih recimo od 6 do 8 nedelja pre porođaja sad baš nisam sigurna i dva mjeseca posle porođaja e, zatim primate e, sljedećih 12 mjeseci naravno se zavise šta izaberete ali ako izaberete godinu dana onda je to e, 65% do maksimalnih 1800 eura na mesečno, mesečnom nivou. E, također možete u izabrati da odete na porodicu dve godine i ako sam ja dobro upućena, ovaj, onda vam se deli ta plata na te dve godine i možete uzeti i treću godinu koja se koliko znam ne plaća. Ali <gledan> i rasporedi, da, po godinu. Kako se i, I ona što je dobra stvar jeste da ga mogu uzeti i očevi. Da, da se to, te godine mogu preneti i na očeve, tako da ako se majke vraćaju u nekom trenutku mogu nastaviti i očevi, Deca, naravno, sva deca u Nemačkoj dobijaju taj kindergeld čuveni. To je sada, čini mi se, već 250 eura mesli. Da, da. da I to, to sad dobijaju, mislim da je sad... Nisam ta... pogledala na račun, možda da, poklizine, oni su nešto to povećavali u zadnjih šest mjeseci dva puta ovaj, i to apsolutno dobijaju sva deca, čak deca u Bavarskoj od um, godine do tri godine primaju taj Familiengeld. geld to je nekih 300 eura mjesečno, čini mi se, to otprilike pokriva troškove za vrtić, tako da, mislim, ima zaista mnogo opcija, posebno ako, recimo, jedan roditelj radi, jedan ne radi. Znaš, toga, recimo, da će, da, da, će osobe biti definitivno bolje situirane, podpomognute, potpomognute, nego li su u našim matičnim zemljama, definitivno. Tako, to tako reći. je. I ono što je, recimo, posle za majke, Uh, veliki plus jeste što mogu da biraju koliko će da rade, da li će da rade pola radnog vremena, trećinu radnog vremena tako da to je zaista onako govorimo... da govorimo o bolje, da, a da ne pričamo o poređaju bolgecama eh. I, i tako dalje kada govorimo o uh, pro poslu, uh, vi ste pokrenuli u vlastiti biznis, Ođe da. i savjetujete oko pokretanja biznisa ajmo onima koji možda o tome razmišljaju um, pomoći ja zaista, kada je mislim, krenulo ovo sve sa Instagramom, nije bio cilj da ta Instagram uopšte počne da zarađuje. Međutim, ja sam zaista na tom Instagramu provodila minimum 6-8 sati dnevno, prosto pomažući ljudima, odgovarajući na pitanja, jer sam upravo željela da im skratim sve to što sam ja prolazila korak po korak, ako možemo bilo koji put da skratimo i bilo koju prečicu da napravimo, daj da to Obaj, uradimo i ljudima mnogo znači. Naravno, kad dobiju savjet na našem jeziku i nešto iz iskustva, i onda sam ja shvatila da meni zaista mnogo vremena odlazi na to, međutim ljudi su uh, prepoznali, ja imam sjajnu publiku u smislu, imam posvećenu publiku, posvećena sam ja njima, ali su posvećeni oni meni. Ja možda nemam mnogo iljada pratilaca, ali prosto imam publiku koja mi veruje i uh, naravno to su prepoznale i firme uh, koje rade sa mnom, i onda je došlo do nekih saradnji i ja sam svakako i zbog toga morala da otvorim firmu da bih mogla da pravda naravno ovaj, te račune. Uh, tu je sad bio u planu i jedan YouTube kanal, ne znam kada će se desiti, uh, desit će se da kad se dan produži na 36 sati dnevno. O, ovaj, tako, tako je. Ovaj, I uh, sada da sa dve drugarice razvijemo zaista jednu sjajnu stvar, ja mislim, koja će da se dogodi u dijaspori. Ovaj, tako da, da kažem... Taj... Eć, je... što o tome. Ne. No. Ali jedva čekam i bit će super. Ali obećavam da možete da znate prvi. Ola. Ja, slažem. Ova, <gled> da prvo dođete ovdje da predstavimo sve. Njegi. Može, dogovoreno. Ali ovaj, svakako, znači to je bila poenta firme da uh, ona ona pokrije sve te račune i sad se to pretvara u pravi mali, pravo malu marketinšku firmu jer ja radim sad i marketing Instagram i vide za druge kompanije. I u stvari ono što je bilo, bio najveći problem jeste šta ću ja sa tom nemačkom birokratijom i kako ću ja izaći sa tim na kraju. A, u stvari e, kada krenete da otvorite tu malu firmu, tog taj klein -e verbe, to uopšte nije neki veliki problem. Odete, e, od, zakažete termin, otvorite. U stvari malo je problem da popunite to sve oko poreza, ali ono što je uvek savjet jeste da nađete e, dobrog računovođu znači dobrog što koji će da vas posavjetuje oko toga i da vas prati apsolutno na svakom koraku. Znači da ne propustite... Uh, ni porez, uh, ni to kada se morate recimo, evo ja sam još uvijek na suprugovom zdravstvenom osiguranju, ali sada se već moram prebaciti na svoje zdravstveno osiguranje, tako da prosto takve stvari neke koje moraju da se ispoštuju, da ne propuštate, ali kada imate dobro gračunovođu u sebe, to zaista nije ništa. Jer su kazne ozbiljne? Jesu, tako je zaista, ovaj, ali to zaista onda kada imate nekoga u sebe, okružite se ljudima koji znaju, koji imaju iskustva, onda zaista nije tako, nije tako strašno da imate dobre savjetnike. Tak. E, kada govorimo o obrazovanju, stručnom obrazovanju, promjeni struke, ausbildungu, to sam kod vas vidjela na Instagram, koji su savjeti, koji su nekakve u stvari osnovne informacije. Mm, pa ono što je važno je da ljudi znaju da uh, u Njemačkoj, <clears throat> dobro, to sad opet krećemo naravno malo od školstva jer je ovdje kao javna tajna da prosto ne možete da studirate neki fakultet ako niste završili gimnaziju. Ovaj, naravno, možete ga studirati i posle realne škole, tu se neka, završava neka, završava razlika u ispitima i onda su ljudi često e, u fazonu, ali šta ako moj dete ne završi gimnaziju i tako dalje, zašto bi, ono, kao, kako će na fakultet i tako dalje. Međutim, ono što nemački sistem ima sjajno, zaista jesu ti ausbildunzi, to je nekom, mi nemamo taj sistem na Balkanu, to je nekom doškolovavanje u smislu zanata. Vi završavate ausbildung za ono što želite, i onda bukvalno imate uh, zanat u rukama i možete se uh, zaposliti gdje želite i uglavnom te firme koje vam kod kojih idete na ausbildung znači imate jedan deo uh, časova da kažem učionici i imate praksu i obično te firme kod kojih radite praksu vas uh, ostave na kraju da uh, radite kod njih kad završite ausbildung oni traju otprilike od dve tri godine i ono što je važno znati jeste da oni uh, nisu ograničeni godinama znači da vi u bilo kom dobu možete reći ok ja sad želim da radim da, nešto ja, drugo i ovaj i onda se odete i doškolujete se ovaj za to Nemačka zaista palim ozbiljan broj radne snage <clears throat> i sada već kažu da je ono neophodno da znate B1, ste upisali neki Ausbildung, međutim jedna žena koja radi ovaj za, na Arbaidzam to mi je rekla Veru i sada ako se pojavi neko i sa A2 da je to dovoljno dobro, znači uzet ćemo ga, nećemo da razmišljamo jer nam toliko ljudi pali da prosto će uzeti bilo koga ko se ko se prijavi, tako da i poslovi se mogu naći preko Arbaidzamta, uglavnom također svaka firma možda ima. i otići pa možda provjeriti što je ono što je defita, deficitarno, što ako je, da uvek može da se nađe i na internetu, jeste i i u tom smjeru ići. A naravno, just, a naravno, i sve firme praktično imaju svoje um, ausbildung ovaj, opcije, tako da, to je stvarno e da smo kod obrazovanja. Mm -hmm. e, vi imate djecu. Ovoga, jako se puno polemizira, evo i neki dan mm. sam čitala na Twitteru razlike između obrazovanja u Njemačkoj i u našoj regiji, dakle u zemljama naše regije. Um, koja je nekakva osnovna razlika koju ste vi primijetili? Ovako, iz prve ruke. <laughs> Skoro sam baš imala live na tu temu sa jednom ženom koja radi u školstvu u Nemačkoj. <clears throat> I ako mene neko pita, ja nisam srećna sa školstvom ovdje. E, moje deci je super, čerke je super. E, međutim, također ne mislim ni da je naše školstvo na Balkanu sjajno u smislu količine informacija koje smo mi učili koje je bilo, i koja je bila potrebna i koja nije bila potrebna. E, možda bi neka sredina bila odlična ono što je najveća razlika jeste što je ovdje osnovna škola četiri godine i djeca se sa već deset godina odlučuju za srednju školu e, to su ovdje ne znam gimnazija realna škola i opet sad te neke zanatske da kažem škole ne znam kako bih to prevela ovaj, i tu je e, najveća razlika u školstvu, pošto mi znamo da je kod nas osam godina to osnovno školstvo i da smo se sa 14 odlučivali za srednju školu. Ja mislim da su ovdje rano, rano. tako što je također rano, a ovdje je tek uh, prerano. Međutim, ono što smo razgovarali baš u tom lajvu jeste da čak i recimo ako deca upišu gimnaziju, pa im je to previše da se u nekim znači, razredima tipo šestom, osmom, sad ne znam na pamet mogu prebaciti u malo slabije škole. Čak se iz ovih slabijih škola opet baciti u jače škole ako im dobro ide ali ono što meni smeta je recimo manjak čitanja manjak lektire oni ne čitaju nemaju lektiru kao takvu kao što je mi imamo što ja mislim zaista da je onako jedan veliki deo našeg obrazovanja e, dosta toga se nekako uči na pamet, ili je bar moj utisak takav i prosto nekako imam utisak da ono sve što uče da je Cijel tak, ovaj sistem koji je prosto takav koji vam u nekom trenutku smeta zato što je su zakoni toliko striktniji i toliko je sve ovako i nema ništa van toga naravno s neke druge strane on ima svoje benefite ali mislim da ih sada već u školi uče to su... gospođa je napisala analizu e, upravo sustava ocjenjivanja i rekla je da je njoj najznačajnija razlika bila uspoređivala je srbiju i njemačku e, upravo um, to ocjenjivanje gdje nema odličnoga gdje se visoke ocjene daju isključivo genijalcima. Za razliku, recimo, od Srbije, kako ona napisala, gdje se većina djece podrži sa visokim ocjenama, gdje im to bude vjetar u leđe, da to ovdje nema. Da se djeca od malih nogu uče, da jednostavno ne budu previše nagrađivana, da ne budu previše, kako da kažem, da nemaju tu vrstu podrške, uh -huh. nego da su nekako striktni o tom pitanju. Je li to to? Jeste. A, to je tačno, ali ja sad ne bih, ne znam da li je sad iz kog je ugla to tako, ali recimo oni imaju prosto sistem, e, toliko bodova je, toliko i svi ta ocena, i svi se znači drže toga i me, ono što je meni e, konkretno smetalo je što recimo moja čerka je od dve godine, oni e, nisu imali ocjenjivanje uopšte i sve je bilo super, oni njima izboduju testove, ali im ne daju ocjenu i kao ovo je super, ovo je odlično, ovo je izvanredno, svi su dobri, nemojte da razmišljate o ocenama, nisu ocene važne i onda dođete sad na kraju drugog razreda i u treći razred gdje ih toliko stignu sa tim ocenama da deca ne znaju gdje se uopšte nalaze. Mislim, evo Luna je došla sada sa jednim testom moje čerka. Znači ja se znam da je 27 poena je bio maksimalan e, broj i ona je imala 25 i po. znači bod i po od e, maksimuma manje i dobila je cijelu ocenu manje. I sad nije meni bitno kao roditelju šta je ona dobila uopšte, nego sam bila u principu šokirana time da je to upravo to što ste naveli, znači da je to kao najbolje ocene su rezervisane samo za genijalce. Mislim, to je samo body, to je toliko malo da bi ona dobila cijelu ocenu manje. Znači meni je to bio apsolutni uh, šok, tako da, da to je... Da su ovdje u školu, da se naviknu na takve stvari, jeste... Jeste, i da prosto kažu da, da je potpuno normalno da dijete ima niske ocjene, da to jednostavno nije kao koda, da jeste ti yes. yes. neki propalica. Jeste, jeste normalno je i normalno je da djeca ponavljaju razrede i to ovdje nije bauk. Da, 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 to nije ono kažu kao 30% čak djece ponavljaju Jeste, jeste. Yes. I ovaj, to ovdje uopšte nije strašno i čak im je i normalno i niko se ne potresa, zbog ovaj. toga puno tako da e na ocjenama smo E, smatrate li da su možda ocjene ili nešto sasvim treće ili jako puno truda um, potrebne za uspjeh, a posebno uspjeh recimo ovako izvan matične zemlje gdje vjerujem da možda treba malo i više nego, nego inače. Šta je to što je... Ili tek sreće? Uf, ja mislim da je najvažnija volja. Da vi negdje dođete u neku drugu zemlju i da i, i ja ću sada kinem, izvinite. Znači, Ubi me alergija. Da, od Te <laughs> sam morala neka. Ja ne da važi dogovore govore. Oćeš samo nju, od da ja Ok, i okay. Joj, živote, upići se. Evo znači svrbi me i sve vrijeme se koncentrižem. Kao, neću, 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 neću kako sam crvena se. Ovaj, okay. da, Ja iskreno mislim da je najvažnija volja. Da to nisu ni ocene, ni sve one škole koje smo završili. Uh, volja i uh, želja da se u neko društvo integrišete, da naučite, da kažem, njihova pravila i njihovu kulturu i ta snaga da izdržite sve to. Jer ja mislim da dosta ljudi uopšte nije svesno uh, kada dođu šta ih čeka ovde. Mislim da dosta ljudi ima tu predstavu da je u Nemačkoj i u bilo kojoj drugoj zemlji sve super i da sve može, a u stvari iza svih naših života stoji jedan ozbiljan uh, rad, ozbiljno prilagođavanje, uh, ozbiljno neznanje s kojima dolazimo i želja i volja da to sve uh, prevaziđemo. Tako da mislim da nije uopšte ni do ocena, ni do znanja, nego prosto do toga kako ćete se vi snaći u svemu tome i koliko imate želju da se snađete i koliko ćete onako kad vas neko baci da se dočekate na noge. Tako da mislim da je više do toga nego što je do, do škole. Slažem se. I sad na koncu, kako biste vi ocijenili život ovdje? Pa meni je generalno okej mm, ok u Nemačkoj. Ja sam srećna, mi znamo od čega smo otišli, iz kakvog smo sistema otišli i zašto smo otišli i kad nađe onako neki teški naporni dani, E, prosto gledam da taj naš cilj ne gubim iz vida, a to je da naše deca imaju neki drugačiji izbor, e, da za svoje poslove zasluže svojim znanjem i svojom školom, što trenutno, nažalost, u Srbiji nije ni malo, da kažem, ne nije na ceni, ali će vam za čas doći e, na vaše mesto nečiji brat, prijatelj, kum i tako dalje. Sada da ne širim temu o tome, ali prosto to nismo želeli e, njima. Čak i ako oni reše da se posle određenog vremena vrate u Srbiju, ja nemam ništa protiv i ne kažem da se mi nikad nećemo vratiti, ali prosto smo im dali izbor da mogu da vide i ovo i ono i da urade ovaj, ono što žele. Što se mene tiče, na moj život ovdje poprilično miran na tom dnevnom nivou, znači nemamo te neke stresove koje smo imali dole. Uh, imamo sistem koji nam uh, stoji iza leđa i sistem na koji, da kažem, s neke strane možete da ovaj, računate, sad je pitanje kako se naviknete na to da, ovaj, da se mora baš tako po pravilu, ali ja se osjećam dosta uh, sigurnije. Što ali dveta... da se naviknete, e, onda, onda ovoga, se i držite toga, onda kako je. je teško zametno drugačije. Tako je, tako je. i to su stvari nije. Jeste, jeste, i kad odemo od dole, ja kažem, Mene zaista neke stvari me sada već skoro sam pisala u jednom postu o tome me toliko nerviraju, a s druge strane me nervira ta činjenica da me to nervira jer to je moja zemlja. I to su moji ljudi, ali opet ja stalno pričam da mi nismo otišli od zemlje, nismo otišli od ljudi, mi smo otišli od sistema. Ovaj, i što ne znači da kad se nešto promijeni, možda se nećemo ovaj, vratiti dole, ali naš život ovdje je miran, stabilan, siguran. Meni pali sunce, mene ako neko pita, ja ću je opisati raselila neko na neko more. Ovaj, ali me još uvijek ne pita niko, <laughs> šalim se. Um, mislim, deca su ne, već, ne. tako je, deca su ovdje već u školi i ovaj, oni su sad već u fazonu, pa ne, moramo baš nigdje da se selimo. Ali ovaj, mislim da Nemačka nije naša zadnja stanica u tom smislu i ne vidimo ovdje sebe neki ceo život. Živjeli smo, ja rekla sam vam, u trstu šest mjeseci i ja bi se dole rado vratila zbog topline, zbog ljudi, zbog... Ja bi se predružila. Ali, zbog mora. Tako da, ovaj, eto, ali Generalno zaista što se samog života tiče mislim mi smo zadovoljni kad tako neke stvari onako stavite na vagu što vam smetaju i neke benefite koje ste koje ste dobili uvek smo u plusu. Ja nemam što dodati, ja bih ovdje završila. Nadam se da smo našim gledateljima bili od koristi. Spomenka, hvala najljepša što ste bili ovdje. Hvala vam na pozivu. <laughs> um, Nadam se uh, da su vam savjeti bili korisni. Mm -hmm. Za više savjeta definitivno zapratite spomenku na Alive uh, in, in Germany, Germany. i uh, uskoro i na YouTube kanalu, jel tako? A do ja tada pratite i naš YouTube kanal. Um, slušajte Putokaz radio, Tamburaški radio uh, ili jednostavno čitajte vijesti na našem Putokaz portalu. Mi se vidimo uskoro. Laku noću.